poskupljenja, inflacija, ovdje sam dolazio bezbroj puta, upozoravao, tada je neozbiljno shvaćeno, sada kao date su mjere premijeru da je problem poskupljenja energije riješen, međutim ova boca vode sa Kosinca iz Cetine čiste, vidim da koristite vodu, dobro bi bilo da probate ovu najčišću, će poskupiti 5 puta. Cetina rijeka 40% proizvodi hidroenergije, 3 puta više daje energije Hrvatskoj nego što daje Krško. Vi nama vraćate mrvice. Prošle godine za cetinski kraj, vodovod cetinskog kraja, električna energija za pumpe je bila 2 miliona i 200 kuna u godini dana, da bi svako kućanstvo moglo dobiti vodu na svoju špinu ili slavinu. A ove godine 10,5 miliona kuna, 400% skuplje. I vi se hvalite da ste pojeftinili ljudima cijenu. I što bi trebali sada? One mrvice koje nam vraćate kroz promet Olega Butkovića, jer nikoga nije briga za 50 tisuća ljudi iz cetinskog kraja. Niti ljude iz splitskog bazena, koji 1,5 milijuna kubika koji koriste s ovih izvora za te prepumpne stanice za pumpe. 5 puta, znači 500% skuplja energija. Za vodovod Cetinske krajine, tako je u cijeloj Hrvatskoj. Međutim, brdsko-planinska područja imaju stanice prepumpne koje koriste puno električne energije. Sa 2,5 miliona na 10,5 miliona kuna. Predložio sam ovdje rješenje, a to je jedinstvena javna nabava priko HEP-a. Hvala a to vam. Nam premijeru HEP radi. Naša tvrtka hvala. Koja koristi kolega Bulj, hvala vam lijepa. Izvolite odgovor, predsjedniče vlade. Hvala vam lijepa, poštovani gospodine zastupniče Bulj. Što se tiče HEP-a, što se tiče Cetinske krajine, što se tiče vode, što se tiče aktivnosti Ministarstva gospodarstva, što se tiče vodnog gospodarstva, ja ću zatražiti ministra Ćorića koji s vama inače razgovara o toj problematici kada god boravi u Cetinskoj krajini, bez obzira da li je to Sinj, Trilj ili neki drugi grad, da pomogne da vidi što se još može učiniti, pa i u pogledu energetike i aktivnosti državnih kompanija koje su u njegovoj nadležnosti. No, vratit ću se malo na ovu temu iz prethodnog pitanja, jer imam dosta minuta, a ne bi bilo dobro da ostanu bez odgovora, jer bi hrvatski narod možda mislio da smo mi u vladi neupućeni kad će Središnje izborno povjerenstvo u Bosni i Hercegovini donositi svoje odluke. Ali treba stvari reći onako jasno i čvrsto kakve jesu. Aktivnosti vanjsko-političke i na razini premijera, i na razini ministra, na razini cijele diplomacije, u pogledu položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini koje smo poduzeli zadnje otprilike 2 godine, nisu bile nikada veće od kad postoji hrvatska diplomacija, ako abstrahiramo ratno vrijeme. Ovo što vi imputirate nama, da smo mi anestezijolozi i asistenti u eliminiranju Hrvata u Bosni i Hercegovini kao konstitutivnog naroda zbog toga što Bošnjaci u federaciji ne žele pristati na nekoliko modela koje je hrvatska strana u dogovoru s nama nudila i u dogovoru sa međunarodnom zajednicom, to neće proći. Nema te vlade koja se više založila za Hrvate u Bosni i Hercegovini nego mi. Hrvatska je Bosni i Hercegovini prvi trgovinski partner u pogledu razmjene koja se stalno diže. Hrvatska je nakon Austrije drugi ulagač u Bosni i Hercegovini. Hrvatska je učinila napore za bolje infrastrukturno povezivanje sa svim dijelovima Bosne i Hercegovine. Hrvatska je u političkom, diplomatskom, ekonomskom, financijskom, infrastrukturnom pogledu pomogla Hrvatima Bosne i Hercegovine više nego bilo koja druga vlada u vremenu kad sam ja premijer. Hrvatska je ove godine povećala za 100% iznos sredstava Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Hrvatske. Šta mislite, gdje idu novci? Ko daje novce Mostarskoj bolnici? Ko će financirati kazalište u Mostaru? Ko daje novce sveučilištu? Ko daje stipendije Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Što mislite, ko to radi? Što se tiče stavova drugih zemalja,
Mi možemo tumačiti, možemo zagovarati, možemo čak uvrstiti nešto u strateški kompas što nijedna ranija vlada nije uspjela, što smo organizirali na Europskom vijeću raspravu o Bosni i Hercegovini koji nije bilo godinama, što smo stavili zaključke i iskazali spremnost na najvišoj razini da se postigne dogovor. Ja vas pitam, a i vašeg mecenu Karijesa s Pantovčaka, šta ste vi napravili? Koji je vaš doprinos? Osim da ste svojim izjavama udaljili one s kojima se treba dogovoriti. Umjesto da ste podržali našu tezu o obnovi savezništva i partnerstva između Hrvata i Bošnjaka. Partnerstvo i savezništvo Hrvata i Bošnjaka je dovelo do Washingtonskog sporazuma. Dovelo je do Daytonskog sporazuma. Anomalija koju pratimo od 2006. je užasna. Ako ona ostane 20 godina, ja se slažem da je politički položaj Hrvata teži. Ali da ćete nam vi, praktički nitko, nama prišiti da smo mi doprinijeli lošijem položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, je to Boga mi nećete. Hvala vam. Sram vas bilo. Hvala vam lijepa. Imamo nekoliko povreda Poslovnika. Prvi je na redu kolega Bulj, izvolite. Hvala lijepo. Premijer je povrijedio članak 238. jer omalovažava zastupnike i pitanje. Znam da politički je od njega jadno da omalovažava ovo moje pitanje u ovome poskupljenju cijena. Rekao sam 5 puta će poskupiti ova voda našem građanu. Ova čaša bistre vode, bistre Cetine, umjesto da gradimo carstvo, vi perete savjest na Bosni i Hercegovini, na Hrvatima zaboravljeni priko toga pitanja. Skoncentrirajte se premijeru. Hvala. Imao sam ozbiljan odgovor i da ponudimo rješenje. HEP je 500% poskupio cijenu vodovodu Cetinske krajine, gdje se napaja i dio Splita i dio Zagore. 500%. Da li ćemo te pumpe sad ugasiti? Da li će te pumpe slati vodu do Špina? To je poruka premijeru. Da napravi se jedinstvena javna nabava na cijelom teritoriju. Kako će poljoprivrednici koji koriste tu vodu, kako će kućanstva koja koriste tu vodu, kako će opstati uopće vodovod Cetinske krajine, ali i svi brdsko-planinskih područja, pa i na području Drniša, ovdje je gradonačelnik. To je pitanje. 500% ste poskupili struju za vodovod. Za vodovode nadležne za vodopravna područja. Ugrozili ste dostavu pitke vode. Ova litra vode je zlato. Ona je na benzinskim postajama. Skuplja od nafte. Mi ne znamo s tim gospodariti. Mi nismo zaštitili vodu, nego našim građanima dovodimo upitnost da li ćemo riješiti ovaj problem. Ali ministra nije briga. Jer ministar sad tipka tamo šta mu pišu medijima, što je rekao PR. Ministre, 500%, 500 Čoriću, 500% je poskupila struja vodovodu Cetinske krajine. Sa 2,5 miliona na 10,5 miliona. 10,5 miliona, ne paći prstom. I nemoj se smijati na ovo. Ova litra vode građanima će poskupiti 500%. Voda s Kosinca, izvora čista, bistra voda. I vama smiješno, vi pilatovski oprali ruke kao 10% smo poskupili građanstvima. Šta će taj narod? Vraćate im u mrvicama. Ministre Butkoviću, di je brza cesta? Za 50.000 ti ljudi. Hvala vam, kolega Bulj. Pa nismo mi vaše eksploatacijsko polje. Kolega Bulj, nije samo novi vinodolski. Kolega nije Bulj. Samo novi vinodolski. Kolega Bulj, dobivate opomenu. Smirite se, molim vas svi. Kolega Bulj, prevršili ste puno iznad vremena, dobivate opomenu i molim vas da se smirimo. A premijer ti nije zašao izvan teme, nisi ga smio opomenuti. Ne, nekoliko... A inače ti si u karakteristikama takvi, nije odgovarao na ovaj pitanje, niste ga opomenuo. Dragi prijatelju, samo malo. Nije na Rasmuća, ma samo malo. Jer ga bore Hrvati koji ste izdali u Bosni i Hercegovini. Samo malo, kolega Bulj. Wikileaks je sve reka. Smirite se, niste onu vrećicu donijeli, zaboravili ste nešto što ste... Nemojte. Voda koja je iz Cetinske krajine. Vrećicu ste zaboravili. Wikileaks je kazao baš ta. Ajde, ajde. Baš ta o Hrvatima. Kolega Bulj, dobivate sada i treću opomenu. Pa više ne možete govoriti. Ajde, smirite se. Nemojte biti. Uskrs je tek prošao, pa valjda ste se malo preispitali. Dajte malo, smirite se. Trebamo biti dobri jedni prema Pitajte drugim. Pitajte narod kako će mu biti, koliko je ulje, koliko je voda. Brinemo mi o narodu, za razliku od vas.